U Bedekovčini se održao šesti međunarodni susret Volkswagen buba i drugih zrakom hlađenih Volkswagen vozila. Ovo je šesti međunarodni buba susret na Bedekovčanskim jezerima. Evo tu se već tradicionalno događa već jedno 7 godina, 8 godina. Imamo uzastopno susrete. Dolaze nam iz drugih zemalja, evo, Slovenci nas uredno prate svake godine. Danas očekujemo, sad je oko 20 buba, još očekujemo jedno 20 i sutra očekujemo još 50 sportskih vozila koje će voziti sretnosne vožnje. Za auto alku potrebni su vozač i suvozač koji mora sa kopljem pogoditi alku. Auto alka vozač vozi, on gađa u sridu, znači isto koji konjička alka, znači obješena je gore alka i strijelac gađa sa kopljem u sridu, znači ima 1, 2, 3 pogotke i srida. Ne? E, tako se ocjenjuje, znači vozač vozi, kopjar gađa. E, i oba dva dobiju nagradu. Znači vozač i zaslužuje nagradu i kopljar koji gađa, on je isto zaslužan još više nego vozač. Nagrada su specifične bube, opet izradili smo 50 drvenih buba koji će biti i najbolji vozači i najbolji sudionici nagrađeni. Također nagrađujemo i najbolje ocijenjeno vozilo, najstarije vozilo, najstarijeg vozača, najudeljenije, znači koje je došlo s najudeljenijeg mjesta i tako. Pa postižemo dosta dobre rezultate, jer mi već praktički od prvog dana, skoro svake godine, ne baš svake, jedno dvije smo preskočili, ali se održava auto alka. Auto alka se održala na Bedekovčanskim jezerima. Vozači dolaze iz cijele Hrvatske i susjednih država. Cijeli program je organizirala Buba klub Zagorje. Primarni cilj osnivanja udruge je popularizacija, promicanje i razvitak Volkswagen Buba i njenih izvedenica, zrakom hlađenih vozila. Popularizacija tehničke kulture te druženje članova kluba i ostalih ljubitelja ovog simpatičnog vozila. Da, evo, naš Buba klub Zagorje održava će tradicionalno tu na Bedekovčanskim jezerima susret Buba, dolazi iz cijele Hrvatske i naše susjedne zemlje iz Austrije i Njemačke, dolazi tu naši prijatelji, druženje, jedna lijepa manifestacija, općina Bedekovčina je sudjela u tome. Mi smo baš ugodno to i pripremili to druženje na našim Bedekovčanskim jezerima, sve u svrhu tog promocije naših jezera i odvijenje ostalih manifestacija na području naših jezera i promocije jezera i sve u cilju tog našeg bisera turizma. Auto alka koja je organizirana 6. puta po redu bila je uspješna i ove godine. Došlo je preko 40 Volkswagen buba. Brojni posjetitelji su mogli uživati u oldtimer vozilima i u auto alci.